Ona sve je bilo u kulturno umjetničkom društvu u mene, ima igralo u kulturno umjetničkom društvu. I ova ruda isto ona dobra, vesela je. Pa nema Boga. Pa još. Ja znam moje familije kad se mi skupili. To je samo život. Svaka čast i tako treba biti. Ja čekao da se vidim što nema teopika. Ja sam bio u Sarandu. Ja u Sarandu. To neki posao s nekim prijateljima sad stigo ja. Stigo je ovdje pravo sam došao. Ali hladno je ovdje. Možda se i umoran sam. Otišu u 4 rano, sad sam se vratio. Sutra ovdje sam ranije.